Dobar dan. Evo ovako, udruge iz Domovinskog rata danas su nazočile na sastanku Ministarstva hrvatskih branitelja vezano za aktualna pitanja. Prije svega, ono što me raduje, udruge su jedinstvene. Udruge su vrlo odgovorne i ozbiljne. I ovaj puta smo pokazali kako Ministarstvo hrvatskih branitelja u suradnju s udrugama iz Domovinskog rata ima partnerski, profesionalni, odgovoran i ozbiljan odnos. Raduje me da su udruge svim ovim pitanjima koja su aktualna pristupila vrlo ozbiljno i odgovorno. I stoga, nakon analize stanja, dogovorili smo sastanak u narednih nekoliko dana sa nadležnim tijelima, a sve u cilju kako bismo analizirali konkretno sve one zahtjeve koji su upućeni od strane gradonačelnika grada Vukovara sa nadležnim tijelima i kako bismo dobili konkretan uvid o točnom broju procesuiranja i o točnom broju onih predmeta, odnosno spoznaju o procesima koji su u tijeku. Stoga ćemo nastaviti razgovore sa nadležnim tijelima i na odgovoran i ozbiljan način pristupiti ovoj tematici. Naglašavam da su udruge ozbiljne i odgovorne i da u cilju donošenja svojih odluka traže i svakako da u tome Vlada Republike Hrvatske će pružiti punu potporu u cilju davanja svih relevantnih informacija kao podlogu za donošenje odluke. Evo, hvala vam lijepa.